Poštovani gledatelji, dobar večer. Kad se analitički pogledaju događaji od 3. siječnja 2000. godine, čovjek mirne duše, naoružan morem argumenata, može konstatirati da se dogodio politički sadržajni državni udar protiv samih temelja Hrvatske države. Dolazak Stjepana Mesića na čelo države nije bio prožet samo neukusnim vicevima i brutalnim nasrtajima na samog Franju Tuđmana, već su u tajne arhive tek formirane Hrvatske države pripuštene horde novinara koji su najtajnije transkripte mjesecima razvlačili po naslovnim stranicama domaćih i stranih tabloida. O detaljima tog državnog udara razgovaram danas u Hrvatskim povijesnim istinama sa svjedokom tih dana i sudionikom brojnih događaja iz 90. godina, profesorom doktorom Josipom Jurčevićem. Poštovanje, dobrodošli. Dobar večer vama i svim gledateljima. Rušenje Tuđmana i detuđmanizacija koja je donijela zapravo poništenje tek dosegnutih hrvatskih vrijednosti, osmišljena je zapravo vani, financirana je izvana i na kraju je uspjela. Da, to je, ne bih rekao, samo specijalno ratovska operacija. To je zaista operacija širokih hibridnih razmjera, kako se to najčešće titulira. I medijski, ali i znanstveno zapravo utemeljeno govori o tome. U toj operaciji su sudjelovali međunarodni krugovi interesi od Sjedinjenih Američkih Država do niza, da ne govorim sada u okruženju Srbije, interesa Beograda, ali ono što je najvažnije, treba naglasiti da je sudjelovali su i politički i drugi organizirani interesi u Republici Hrvatskoj, uključujući civilno društvo, pa je tako primjerice vanjski čimbenici koji znaju kako se radi taj posao i rade ga u cijelome svijetu. Oni su tu domaću ekipu, ajmo to tako reći, koja je bila složena, dakle, od civilnog društva, udruga i tako dalje, do Račana vlade, odnosno te kombinirane vlade oporbe, koja je došla oporbe, ne samo da su bili educirani, potpomagani financijski na druge načine, nego su bili čak i trenirani. Evo, čak se taj izraz koristi, dakle, u takvim operacijama. O tome jednom prilikom izravni akter nešto malo govorio, ali brzo je o tome zašutio, nije bilo više interesa. Dakle, Dražen Budiša, koji je jedan od ključnih aktera preuzimanja vlasti, on je tu temu u jednom trenutku javno otvorio, kad je bio u donekle dobroj poziciji da ju je mogao otvoriti. Međutim, bilo bi zanimljivo od njega čuti zašto je prestao sa tom temom i čuti detalje. Međutim, ja sam istraživajući neke druge stvari i radići strategiju civilnog društva, odnosno potpore i poticanja strategije civilnog društva u Republici Hrvatskoj, koji je bio jedan od prvih uvjeta nakon otvaranja pristupnih pregovora 2005. godine, pa sam uspio doći do niza dokumenta, uključujući i sporazuma koje je ta grupacija civilnog društva, koja je zapravo naslijeđena iz Jugoslavije, čitao vrijeme kontrolira do današnjeg dana. Cijeli taj sektor civilnog društva iz kojeg je proizao i na kraju izašla ova cijela platforma Možemo. Dakle, prešli su i u politiku, što je isto bilo dugo pripremano, trenirano i tako dalje. I to je zapravo nastavak te cijele operacije koji na kraju ima svrhu ne dovođenje neke lijeve, desne i tu smjenu, nego zapravo kolonizacije Hrvatske koja se danas događa od strane moćnih globalističkih interesa, ali puno toga sve više ide, i što je, to je najzanimljivije, u obnovi ovog regionalnog prostora ili Treće Jugoslavije. Puno veću ulogu nego u prvoj i drugoj Jugoslaviji imati će i dodjeljuje se Srbiji, što je posebno zabrinjavajuće, jer i Srbija je, valja to znati, shvatila da su čak i njoj, koja je bila zapravo ključna i povlaštena u prvoj i drugoj Jugoslaviji, da je i taj format jugoslavenski nanio i njima, pogotovo u drugoj Jugoslaviji, vezano za komunizam, totalitarizam, nanio cijeli niz šteta, što u ostalom i piše, i na tome se bazira onaj memorandum iz 86. Ne govorimo dalje, i oni jednostavno više ne žele nikakvu Jugoslaviju, nego žele čistu, veliku Srbiju, jel, zbog toga je već par desetljeća zapravo sve veća dominacija četnika, izvornih četnika u vlasti u Srbiji. Ne treba nikako smetnuti s uma da je Vučić bio trećerazredni pripadnik Šešeljevog četničkog pokreta, jel, a znademo ko je Šešelj, da ne govorimo o Nikoliću i svemu ostalome. To znači da struktura moći koja je i proizvela Slobodana Miloševića zapravo ne želi više se igrati sa nekim Jugoslavijama, nego žele čistu situaciju. Da. S druge strane, mi smo i onako već davno kapitulirali i sad se međunarodni interesi koji žele privući Srbiju u ovaj cijeli globalni sukob zapad-istok, zapravo u novom hladnom
ratu koji se dramatičnije događa nego onaj prvotni hladni rat, zapravo izručuju Hrvatskoj Srbiju, bez obzira kakva bila Srbija i kakva će biti budućnost, eto da bi postigli tu takozvanu stratešku pobjedu na zapravo ključnom državom u cijeloj istočnoj Europi koja još nije prišla zapadu, niti će ikada prići i kao što vidimo vrlo dobro igraju tu igru koju su uvježbali dugo, da sad ne ulazimo u to. Da, da. Ali možda ovo vezano za državni udar. Da se vratimo udar, na da. Bi reći, ja sam o tome nešto i pisao tada ranih 90-ih. To je vrlo važna godina, a otvarao, o njoj se zapravo išao sam pozitivistički, pokušao sam tu priču otvoriti na znanstvenoj razini, nije išlo. Naime, valja znati da prema svim objektivnim znanstvenim dakle, kriterijima dvodomnost nekog društva, znači dva parlamentarna doma, se smatra temeljem demokracije. I zapravo tu je najjasniji dokaz, a ovo su sve posljedice, koliko se radikalno išlo u državni udar, jer ukinut je županijski dom kao jedan kontrolni mehanizam. Jel? Sjetimo se da je županijski dom imao pravo, zapravo zastupnički je donosio cijeli niz odluka, zakona i slično, dakle imao je stručnjake i slično, ali sve to je morao potvrđivati županijski dom. Tako da je ukidanje dvodomnosti jedan glavni pokazatelj. Rekao bih, a sve ovo o čemu govorimo je zapravo... Dobro, da, vratit ćemo se na detalje, ali da bi se deklarirala kapitalna promjena, dakle, nakon 3. siječnja 2000. odmah je organiziran Zagrebački samit Zapadnog Balkana, gdje je Hrvatska definirana i definirala da se vraća na Balkan. Našao sam jedan tekst Washington Timesa koji je tih dana pisao, citiram, kako međunarodna zajednica nastoji obnoviti Jugoslaviju sporazumom o stabilizaciji i pridruživanju Zapadnog Balkana. Stvar je otišla tako daleko da je 2005. bio planiran zajednički balkanski proračun, od čega se odustalo, inače talijanski premijer je o tome dosta glasno govorio. Dakle, nakon 3. siječnja, to je stvarno državni udar jedne politike. Idemo najprije taj dio definirati. Potpuni odmak i raskid sa svim što je bilo. Ali opet valja ići u tu dublju genezu. Znači, sjećamo se i opet u nekakvim mojim knjigama i onim drugima i znanstvenim radovima kojih je bilo tada početkom 90-ih, recimo u Institutu Pilar imate časopise koji se upravo bave tom problematikom, pa recimo već ranih 90-ih izlazi časopis znakovitog naziva Rat protiv Hrvatske, gdje su svi ovi aspekti otvoreni i uključeni i onda kasnije je to razrađivano. Međutim, kako je vrijeme odlazilo prema 2000-ima, pogotovo u lomu, jel, ključnom potezu, dogodio se taj prevrat. Naime, potpuno je jasno da ranih 90-ih nitko nije htio čuti za raspad Jugoslavije. Međutim, zahvaljujući nevjerojatnoj herojskoj pobjedi hrvatske vojske, hrvatskih oružanih snaga, kad smo se obranili, tada su bili prinuđeni i iznuđeni na neki način hrvatskom neočekivanom, nemogućom misijom vojne pobjede, međunarodno priznanje Republike Hrvatske. Ali isti čas su se aktivirali, odnosno nikad nisu ni prestali biti aktivirani. I zapravo od tada možemo na nizu detalja pratiti taj proces vraćanja nazad, pa čak cijelo vrijeme Domovinskog rata vezano za osloboditeljske operacije. Sjetimo se dolaska međunarodnih snaga koje su zapravo izigrale taj sporazum, nisu dakle omogućile povratak i sve ono što je bilo potpisano, nego su zapravo čuvale osvoje. One su došle i raspoređene su na taj način da su čuvale zapravo okupirani prostor Republike Hrvatske i omogućile su i poticale i tako dalje smještanje srbijanske oružane agresije na prostor Bosne i Hercegovine. Tako da u nizu tih tadašnjih detalja odnosa, sklapanja sporazuma vezano za cijelo to ratište, jer Srbija je prostor Hrvatske i Bosne i Hercegovine promatrala kao jedinstveno ratište. Tako da je tu obilje dokaza, međutim, zahvaljujući hrvatskim pobjedama, pogotovo veličanstvenoj Oluji, to je izgledalo nemoguće. Međutim, već i sam proces zaustavljanja hrvatske vojske da riješi pitanje zločinačke Republike Srpske, zaustavljanja od strane Amerikanaca, na što se nije nikako smjelo niti trebalo pristati, to je jedna od većih grešaka tadašnje politike. Prema standardu uobičajeno kakav postoji u povijesti, to pitanje je bilo već riješeno i danas su već dostupni dokumenti komunikacije Mladića koji je adresiran na Miloševića da spašava. Tako da cijeli proces sklapanja Daytona je zapravo istovremeno, iako on vodi završetku rata, ali zapravo onemogućio je
rješavanje ključnog pitanja, par godina već iza toga, da ne govorimo danas, akteri pokojnih Holbrooke, Albright i niz drugih ljudi američkog establishmenta koji su sudjelovali u svemu tome, kaju se, ili kažu da im je to bila velika greška, iako je to bilo očigledno iz sadašnje perspektive. Tako da taj proces možemo pratiti ranije, ali opet da se vratimo domaćim akterima, što je najvažnije nama osvijestiti u Hrvatskoj, da zapravo mi koji živimo u Hrvatskoj, koji smo državljani Hrvatske, jedino što možemo mijenjati, to je situacija u Hrvatskoj. Svi ostali u svijetu, od Srbije, Bosne i Hercegovine, da govorim svjetskih sila, Amerike, Rusije, Francuske, Njemačke i tako dalje, oni jednostavno rade tradicionalni svoj posao, politički, diplomatski, interesni, kakav, geopolitički kakav se radi, a jedino što mi možemo utjecati jesu naše institucije i zapravo veleizdajničke institucije, nažalost, koje i od tada možemo pratiti proces od 2000. sve većeg ritma, ubrzanja i intenziteta veleizdajničkih procesa u Hrvatskoj do zadnje mikrorazine, koju se ne omogućuje istraživati, jer sve ono što ljudi poput mene, znanstvenici, istražuju, to je kap u moru, a pogotovo u smislu utjecajnosti. Što više istražite, napišete znanstvenih članaka, ponudite dokaza, bivate sve više izolirani, marginalizirani, sudarate se sa cijelim nizom hibridnog rata, jel, da vam se onemogući doseg. Tako da, evo, tu bih spomenuo o domaće priče, jel, evo, 30. obljetnica ove godine se slavi pod navodnim znacima. Pokušali smo organizirati, možda ćemo uspjeti oživjeti taj skup tako u Mimari koji se dogodio, sjećate se, 1993. godine, gdje je skupina jugoslavenskih intelektualnih fanatika organizirala taj skup, gdje su zapravo naveli sve ključno što postoji. Da ne govorim da danas ili nakon 2000... Vesne Pusić i Slavka Golštana, sjećam se kod danas. Da, da, ali imate popis, dakle, više desetaka njih je bilo, oni su tamo izložili, dakle, nije to neka mudrost, dakle, oni su obrazovani. Ali nije ih se smjelo pitati, pozvali su novinari, ja sam bio, niste ih smjeli pitati ništa u vezi rata, nego samo način. Dakle, oni su bili, pazite, 1993. godine, dakle, kada je ratna drama ili srbijanska oružana agresija na vrhuncu, sjetimo se u BH koliko je bilo igara, tada se događa i Medački džep, koliko je problema imao Franjo Tuđman i Hrvatska država tada, dakle, bili su pred čak sankcijama i slično, gdje se željelo, dakle, raditi na planu obnove Jugoslavije. Da ne govorim da je već tada talijanski geostrateški časopis Limes otvoreno o tome pisao i zanimljiv je taj naziv. Ja sam ga u jednom tadašnjem, 95. u jednoj novini koju sam uređivao objavio članak o tome. Dakle, taj Limes je već dao i naziv Trećoj Jugoslaviji Euroslavije. A onda išlo svi oni nazivi Zapadni Balkan, region i tako dalje. Dakle, tu se sada, da bi nas lakše kuhali kao žabu, dakle, i terminološki smišlja, jel da to rade vrhunski stručnjaci, obrazovani, ja ih zovem zbog devijantnosti, zovem ih zbog socijalne devijantnosti, a onda i psihološke, zovem ih po izrazu Hane Arendt, dakle, ubojicama za pisaćim stolom. Dakle, oni, veoma veliki stručnjaci, to sve skupa kreiraju, uključujući takve stručnjake sa prostora bivše Jugoslavije koji su sve to skupa kapitalizirali u drugoj Jugoslaviji i nastoje, naravno, i dalje to čine još žešće u Hrvatskoj. Ajmo se sad vratiti na ovoga, sve slojeve tog državnog udara. Naime, vidi se da je sve bilo temeljito osmišljeno, brutalno, kako to već komunisti rade. Primjerice, samo u jednoj noći smijenjeno je na desetke veleposlanika širom svijeta. Bahatost nove vlasti je bila takva da ministar Picula, i tog se sjeća, mjesecima nije htio primiti na razgovor jednog od svojih prethodnika, ministra Rudolfa, bivšeg ministra vanjskih poslova, jel? I tada aktualnog veleposlanika, mislim, u Italiji. Dakle, preko noći sjeća samo veleposlanika. Temeljito i sustavno je to rađeno. Evo, možda je zanimljivo, a još je nekoliko, odnosno većina svjedoka, bilo nas je 5-6 u toj igri. Naime, kada je se HDZ pripremao Sanaderov za preuzimanje vlasti, još je bilo dosta ljudi u tome okruženju koji su vjerovali da će to zaista biti sukladno onome što je Sanader govorio na onom glasovitom splitskom skupu, koji je bio prosvjedni skup protiv suđenja Norcu. Mislim da se toga većina može sjećati. Tada su u jednom trenutku mene kao stručnjaka pitali što ja preporučujem, na koji način bi se trebalo postaviti prema svim tim ovom procesu državnog udara, jer smo dosta o tome pričali, koliki su veliki zahvati u cijeloj strukturi državne uprave napravljeni, naravno u ovim kapitalnim, dakle, sigurnosne službe gdje se oružano upala, zatim opet, dakle, policija
gdje su smijenjeni svi načelnici, dakle svi ključni ljudi u policijskoj strukturi, zatim u zdravstvu i tako dalje, dakle u cijeloj državnoj upravi, školstvu, kulturi, obrazovanju, dakle po kriteriju u 10 godina se vrlo dobro pratilo tko je nevezano što je bio u Jugoslaviji, to znači da li je bio ono što se kaže udbaš ili slično, ali ukoliko je nakon 90. se opredijelio za Hrvatsku državu, iskreno je radio i podupirao, bio je eliminiran. Sjetimo se onih višegodišnjih prosvjeda nekoliko tisuća policajaca na Markovom trgu, jel, to je sve izbrisano i zapravo na neki način gurnuto u potpuni zaboravi sa nekog političkog, a pogotovo sa ovog nekog socijalnog i drugačijeg mišljenja. Odnosno, išlo se na eliminirati najprije ono gdje su stjecajem ratnih okolnosti 90. Bila prigoda da najviše novih ljudi čestitih uđe, a to je bilo Ministarstvo obrane i policije, a pogotovo policije iz kojeg je izašla Hrvatska vojska, tako da je najprije očišćene su službe, dakle da. Nasilnim putem, zatim vojska, odnosno policija, i onda je na koncu 2008. ukinuto služenje vojnog roka, jel, u situaciji koja je već i tada bila dramatična. I danas plaćamo te posljedice. Tako da, dakle, u bilo koji sektor kad uđete područje, jel, državnog, društvenog života, to se može pratiti i danas je to dosegnulo do mikrorazine i u ovoj emisiji da smo i pripremili nekakav popis, ne bi ga uspjeli pročitati. Osim diplomacije, jer to je odjeknulo i bilo je vidljivo brutalno, temeljite čistke, ja bih rekao ljudske nepojmljive, dogodile su se upravo, spomenuli s ovih u tajnim službama. Tamo su ljude... Ja sam reći zapravo taj fragment kad su me pitali što napraviti u HDZ-u. Ja sam rekao ništa, jednostavno uzmite dnevne novine iz razdoblja 2000. Nadalje i samo radite tempom koji je objavljivan i ritmom. Dakle, po modelu, rekao, ne morate ništa se educirati, nego radite samo po onome što je objavljeno u tadašnjim medijima. Dakle, što se događalo? Jer u jednoj noći praktično smijenjeni su ravnatelji bolnica, u drugoj noći su smijenjeni. Brutalno i neljudski pripadnike tajnih službi koji su bili naravno odani režimu i Hrvatskoj državi, izbacili su iz službe, skinuli su ih do gola, čuo sam tu informaciju. Tu treba stati. Oni su, dakle, prema administraciji koja je bila u tome, dakle, službe, osim istaknutih, poznatih, javno ljudi, službe ne bi trebala biti, ali bilo ih dosta poznatih, ali dakle, prema onoj, nazovimo, sigurnosnoj administraciji, postupalo se gore nego što bi postupao Slobodan Milošević 1991. Da je uspio okupirati i poraziti Hrvatsku. Dakle, fizičkom silom se, dakle, upalo unutra sa svim brutalnim vrstama nepojmljivog nasilja, dakle, kao da djeluju, a zapravo i djelovali su protiv njima neprijateljskih država. Pa se samo iz te slike kako se postupalo, dakle, da ne govorimo, ali baš prema službama, jer i u vojnu službu, a i u HIS i tako dalje, ne ulazimo, ušlo je dosta ljudi koji nisu bili pod kontrolom bivših službi, starih struktura i slično, tako da su tu vidjeli najveću opasnost, pogotovo u nekim akcijama koje su rađene i protiv Dubinski, protiv ovoga neprijateljskog civilnog društva. Sjetimo se kad je Srđan Dvornik i još neki uhićeni koji su unosili ilegalno novac u Republiku Hrvatsku da bi financirali protuhrvatske projekte još u ranom razdoblju, dakle prije 2000. godine. Dakle, već tada se čitao vrijeme dok i traje domovinski rat, dok traje obrana Hrvatske, događaju se te sve nevjerovatne devijacije unutar sustava, jer zapravo zbog niza okolnosti da nalazimo u to, nisu se dogodile te dubinske lustracijske promjene prema kriteriju, dakle, demokratičnosti, odanosti demokraciji i samostalnoj Hrvatskoj državi. Ista stvar, iste smjene kadrovice dogodile su se u policiji, dogodile su se u svim policijskim upravama na čelu svih policijskih uprava, a kako su nadomješteni ti ljudi? Vjerojatno starim udbašima ili starim kadrovima? Dakle, ovih 10 godina... Kad izbacite 50 ljudi, morate 50 novih. Budući je stara struktura ostala praktično na vlasti, mislim i kod vas smo nekoliko puta spominjali sjajne dvije knjige doktorice Budimir, gdje se ona bavi elitama u završnim godinama 86. 90. i nakon 90. godine, gdje je ta ključna činjenica da je tek ustrojeni zapravo HDZ, koji je tek preuzeo vlast, ušlo 98 tisuća
članova partije. S time da ih je 50 tisuća, čini mi se, ostalo u SDP-u i takvim strukturama, većina drugih se zapravo povukla ili raspršila po raznim okolnostima. Tako da je, da bi se uopće mogle dogoditi promjene, to je isto tamo politološki sjajno objašnjeno, da bi se uopće mogle dogoditi takve velike promjene, dakle nastaje nova država, a pogotovo sustav vlasti iz jednog totalitarnog zločinačkog sustava ulaziti u demokraciju, da bi to uopće moglo uspjeti, morate imati organizacijsku strukturu pripremljenu koju nismo imali. Nažalost, sjetimo se hrvatske šutnje, jel, nakon Hrvatskog proljeća, i kada je svaki pokušaj slova H, a ne Hrvatske, bio gušen najbrutalnijom mjerom. I drugo, morate imati vrijeme, jel, a to vrijeme nismo mogli imati u ratnim okolnostima, tako da je to jedan od bitnih čimbenika koji je omogućio potpuno preživljavanje cijele te strukture, jel, i kako god je vrijeme odmicalo, a kažem, u nizu stvari, u sukobima koji se događaju na političkoj razini, pa čak i u HDZ-u, o tome ima i knjiga i dokumenata, međutim, to nema nikakvog utjecaja na politički, a on je najvažniji jer se tamo odlučuje, politički život danas u Hrvatskoj, tako da nekakva percepcija i svijest o tom nevjerovatnom herojskom dobu hrvatske povijesti jednostavno je iščezlo iz javnog života. Evo, u ovakvim emisijama kao kod vas možemo na margini o tome razgovarati. Dakle, policija i u policiji su se stare strukture i stari zapravo udbaši vratili natrag. U vojsci je Mesić izveo onu spektakularnu akciju umirovljenja. Ne samo stari, ne samo stari, nego oni su regrutirali puno novih ljudi po raznim interesima, dakle statusnim, materijalnim pritiscima i slično. A čitao vrijeme, prvi 10 godina su, dakle, bili su u institucijama i imali su vrlo dobar uvid tko je zaista novi čovjek u ovom upravljačkom smislu, znači tko zaista se opredijelio i djeluje i pokušava djelovati u korist samostalne i demokratske hrvatske države. A ko je još uvijek vezan i psihološki, emotivno, interesno u svakom pogledu, statusno za bivši sustav. I sad su stavljeni u prvi plan. Da, i tako da to nije bio problem. Sjetimo se, isto je zanimljivi, naime, obzirom na i kriminal koji se događao u vrijeme od 90. godine nadalje, što je posebna tema. Sjetimo se da je jedan od aktera na medijskoj razini, a apsolutno pripadnik bivšeg sustava, je to vrlo moćan u toj, nazovimo, udbaškoj strukturi, Nino Pavić sa svojom moćnom izdavačkom kućom, budući je ušao u razne dilove sa Pašalićem, Kutlom i slično, sjetimo se tih financija, medija, i to je jedna cijela zanimljiva priča, struktura koja je preuzela vlast povjerovala je da je on zaista prešao na drugu stranu, kako se to kaže, jel? Pa su čak, da vidite dokle je išla ta priprema, dakle, osnovali i jedan dnevni list u crno-bijelome koji se zvao Zapad, jel? Taj list je dnevno forsirao priču o zločinačkoj organizaciji kojoj je jedan od glavnih aktera upravo Nino Pavić. Sjetamo se tih slika, pa čak i televizijskih i ostalih medijskih izvještaja iz toga razdoblja. Dakle, to se sve događa promjenom vlasti. Dakle, kad ga uhićuju i slikaju ga, jel, i snimaju u policijskom autu s kojim ga voze, kao, dakle, zbog udruživanja u zločinačku organizaciju. Međutim, očigledno im je vrlo brzo uspio objasniti da je to sve bila finta, kako bismo rekli. Pa je odmah iza toga održan i taj simbolički sastanak i puštene u medije, sastanak trojice, rekli bismo, dakle, ključnog čovjeka izvršne vlasti Račana, ključnog čovjeka još od onih blajburških tragedija u ovome umjetničkom likovnom smislu, znači u širim smislu kulturoloških poruka, Ede Murtića, koji je za obračune 45. godine nakon završetka rata crtao najgore vrste ovih karikatura, grafičkih prikaza. Sa tekstom nevine ruke tražio. Da, i to sam objavio čak u svojoj disertaciji, koju sam obranio na Filozofskom fakultetu. Dakle, dogodio se taj simbolički susret, jel, dakle, Račana, Ede Murtića i Nine Pavića, i on je pušten, i nakon toga ide njegova, dakle, još uspješnija, kako ide vrijeme prema ovom dobu, sve uspješnija karijera, dok nije došlo vrijeme da ga se kolonizira. Jel, tako? Ali on je zaštićen, snabdjeven, da sad ne ulazimo u to. Postaje medijski stup zapravo detuđmanizacije. Da, apsolutno. On i njegova izdanja, da. Zapravo cijelo vrijeme, kad uspoređujemo najdemokratskije zemlje poput Sjedinjenih Američkih Država, nećemo govoriti o prvom, ali govorit ćemo o drugom svjetskom ratu, govorit ćemo o nizu vojnih operacija ili ratova u kojima je sudjelovao SAD nakon završetka drugog svjetskog
svjetskog rata, dakle, tada je cjelokupni sustav, a pogotovo u drugom svjetskom ratu, hollywoodski i cjelokupne produkcije morao biti u funkciji, dakle, američkih državnih i ratnih, jel, jasno, da, interesa. Da. Ali nikada veća anarhija, neću reći demokracija, nego anarhija, to znači bezprizorna sloboda medija nije postala nego u vrijeme srbijanske oružane agresije. Samo se sjetimo onoga udarne igle, dakle, Ferala, što je on sve objavljivao, konstruirao. U srcu rata. Dakle, to je bilo, dakle, u funkciji ono najžešće protuhrvatske, odnosno prosrbijanske agresorske propagande. I onda se isto povežemo i završimo s time. Dakle, pogledajmo danas njihov status koji je još jači, zaštićeniji čak kad se radi o govoru mržnje koji je apsolutan, i usporedi sa nizom drugih blažih, hajmo reći, nekakvih možda prekršaja, jel, koji se kažnjavaju, klinci se uhićuju i tako dalje, ali oni mogu raditi što god hoće u ime, i to se pokriva takozvanom umjetničkom slobodom. Da. Govorili smo o policiji, prešao sam na vojsku. Dakle, policija je na ovaj način odrađena, odnosno obuhvaćena detuđmanizacijom. Kad se radi o Hrvatskoj vojsci, tu je Mesić izveo onu spektakularnu akciju gdje je 12 hrvatskih generala umirovio i zapravo otvorio prostor generalima iz JNA da do kraja preuzmu kadrovsku strukturu koja će zapravo potrajati. Evo, samo da vidite, da donekle barem naznačimo koliko se duboko sve to skupa pripremalo, jer smijeniti toliko ratnih generala, to je nezamislivo. I simbolički rečeno, a i to sam rekao, dakle, naime, kad se dogodila ta smjena, budući sam znao i bio prijatelj iz rata sa većinom tih generala, jedan mi je došao ponosno, jel, pohvaliti se s time kako su oni napisali to pismo. Jel. Ja sam mu tada najiskrenije rekao, prema svim povijesnim iskustvima, generali ne pišu pismo, jel, oni ubijaju. Jel, i kažemo da je bilo kojem američkom političaru nakon drugog svjetskog rata palo na pamet da jednog ili dva, kamoli 13 ratnih generala smijeni, čim bi mu palo na pamet, on više ne bi bio živ. Jel. Dakle, to sam pokušao simbolički objasniti zapravo koliko je netko, jer on sam pitao, recite mi, odnosno reci mi, tko vas je navukao na to? Dakle, rekao bi da su oni bili tada sigurnosno nedorasli toj situaciji, jer ne pišu se pisma, nego se ostaje u sustavu, jel? I onda se spašava što se može spasiti. Tako da su oni opet organizirano po ovom hibridnom modelu rata. Dakle, to je bilo planirano, jel, da ih se navuče, da oni potpišu neko pismo koje ne može, koje pišu pjesnici, povjesničari, ne znam, umjetnici i tako dalje. Dakle, pisma koja možda ostaju znakovita u kulturološkoj nekoj memoriji. Ali, dakle, kad se radi o tako dramatičnim okolnostima, državnom udaru i slično koji se dogodio, kad se radi o sudbini mlade, još uvijek, dakle, dubinski infiltrirane, neizgrađene, neuređene države, onda generali, naravno, bi trebali biti ključni čimbenik, međutim, netko ih je odradio, kako bi se to reklo, potpisali su, što je bio opravdani izgovor, Mesiću da povuče taj potez. Da. Paralelno s tim, Mesić je u tajne arhive Ureda predsjednika pustiti i strane i domaće novinare, što je isto tako događaj bez presedana. To je isto zanimljivo. I tu postoji jedno isto temeljno neznanje. Dakle, i nakon 90. i prvih 10 godina nevjerojatna količina ljudi je ostala koja je bila protiv Hrvatske države i u sigurnosnom i drugom sustavu. Ja sam više puta javno govorio, a kažem, bio sam i haški ekspertni svjedok, to znači da sam vidio dokumente i da to pouzdano znam. Više puta sam naglašavao, ali niko nije htio o tome raspravljati, dakle, da su svi dokumenti koje su, kako su to se danas još uvijek govori, Mesić i Račan izručili haškom sudu i slično, svi ti dokumenti su već u vrijeme Franje Tuđmana bez njegovoga znanja očigledno otišli iz državnih službi, ali nisu bili otišli su tajno, naravno, i nisu bili deklasificirani, pa i Haag nije mogao koristiti. Dakle, kad Haški sud dobije takve dokumente, on ih ne može koristiti, nego ih mora dobiti službenim putem. Tako da su oni na temelju toga, kad je došlo do državnog udara, tražili, i onda je naravno to slato. A bilo bi to slato i bez toga, jel? Ali, dakle, već prije 2000. godine sve ključno je preseljeno u Haag.
Paralelno dogodile su se brojne smjene i promjene u pravosuđu. Otvarani su neki predmeti koji su godinama stajali. Recimo, nedavno sam baš o tome radio emisiju, poput slučaja Hrastov, koji je 92. godine, žalba je stajala u ladicama od 92. do 2002. kad je slučaj ponovo aktiviran. Prava bomba će zapravo biti suradnja sa Hagom, koja će biti neograničena, bez ikakvih ograda i zaštite nacionalnih interesa, sa pristankom na suđenje kompletno glavnog stožera Hrvatske vojske. Da, opet valja naglasiti da je pravosuđe u svakom pogledu ključna institucija u svakoj državi i društvu, jer ona donosi ipak nekakav pravosudni pravorijek i on bi trebao biti utemeljen sukladan zakonima, činjenicama, zna se kako to bi sve skupa trebalo ići. Međutim, Hrvatska je imala nesreću sa pravosuđem jer zapravo dubinski nije došlo uopće do promjena. Mnogi su se pokrili po glavi tih desetak godina. I kad gledamo strukturu Vrhovnog suda, i sada i donedavno još uvijek su to suci iz bivšega sustava. Cijeli niz njih je već i prije bio kompromitiran i mislim da smo i u vašoj emisiji spominjali knjigu uglednog hrvatskog odvjetnika Srećka Ilića, koji je objavio knjigu upravo sa imenima, prezimenima, o tim skandaloznim presudama za takozvani verbalni i ostali delikt, gdje se vidi ko su bili tužitelji i slično. Ali za to što se događalo i tu metamorfozu pravosuđa, ključna osoba je svakako Mladen Bajić, jedan od najmoćnijih ljudi kad gledamo uopće ovih 30 godina, toliko dugo do današnjeg dana. On je toliko kriminala štitio, uključujući i sve ovo, uključujući odnos prema Hagu. I svi ovi slučajevi, ne samo Hrastov, nego cijeli niz pravosudnih slučajeva koji su sustavno išli kompromitirati pravosudnim presudama sva mitska mjesta Hrvatske obrane, znači od Splita, slučaja Lora, Kuline, Gospić, Norac, Hrastov, Karlovac, Brodarac koji je ubijen u zatvoru, Banovinsko bojište, Merčep, vezano i za zapadnu Slavoniju, ali prvenstveno zbog Vukovara, Glavaš, koji još uvijek još uvijek se događa jedan presedan svjetski, rekao bih, da se njega ponovno hoće suditi zbog nečega zbog čega je već bio osuđen i odležao je kaznu. Dakle, dotle idu ti razmjeri. Ali ključni čovjek svega toga jest Mladen Bajić. O tome se ja svojevremeno u Hrvatskom listu, današnjem tjedniku, objavio feljton u 10 nastavaka koji je bio dokumentiran. To je dostupno na internetu, pa preporučujem svakome da ga pročita, gdje će moći vidjeti zapravo ne samo vezano za Bajića, nego zapravo cijela struktura koja ga je pokrivala i štitila kad je obitelj Bungur odnosila kaznene prijave. Dakle, sve je protupravno rješavno i on je štićen. Tako da je danas čak nagrađen sa mjestom nekakvog savjetnika za Ukrajinu i ja u Ukrajini ako bude savjetovan. Idemo na prvi blok reklama i vraćamo se natrag. Ko je ubio Zvonka Bušića? Jedina knjiga tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljan životopis Zvonka Bušića, čovjeka koji je za Hrvatsku u zatvoru proveo pune 32 godine. Uz ekskluzivne informacije o otmici zrakoplova, ekskluzivne fotografije, detalje iz Zvonkovih zatvorskih dana, knjiga donosi niz nikad objavljenih informacija vezanih uz spektakularnu otmicu zrakoplova. Hrvatske novinarske tragedije od 1945. do 1995. Doslovno, jedina knjiga ikad tiskana u Hrvatskoj koja donosi detaljnu poimeničnu analizu i sudbinu svih novinara koji su pisali za vrijeme Nezavisne države Hrvatske. Nakon 1945. ubijeno ih je 38. 101 dobio je doživotnu zabranu pisanja. Više od 100 ih je pobjeglo iz zemlje, 40 novinara je promijenilo profesiju pod pritiskom, a samo 27 ih je dobilo pravo pisanja. Knjiga ekskluzivno donosi i statistiku pogroma nakon pada Hrvatskog proljeća. Godine 1972. 50 novinara je završilo u zatvoru, a 172 na crnim listama. Ova knjiga tematizira i statistiku pogibije novinara u Domovinskom ratu. Regija kao treća Jugoslavija. Još jedna Dujmovićeva uspješnica u kojoj se detaljno analizira kako se pod pojmom regije uporno i ustrajno vraćaju stara jugoslavenska rješenja, kako u kulturi, tako i u sportu, glazbi, ali i u ukupnoj politici. Mali noćni razgovori ljevice i desnice. Dramaturški tekst po kojem je napravljena kazališna predstava.
iznimno zanimljiv politički razgovor koji noću vode dva hrvatska umirovljenika, sukobljavajući najvatrenije argumente koje je povijest ispisala u povijesnoj polemici hrvatske ljevice i desnice. Cijena svake knjige je 20 eura, a poštarina je plaćena. Narudžba je na telefon 099 3996 011. Evo nas natrag. O tom stvarno državnom udaru 2000. koji je dramatično važan za Hrvatsku, nakon čega je sve potpuno drugačije, neka vrst 45. ako bi se gledalo u ovoga, duboko u povijest, u smislu velikih promjena, te promjene doživjeli su u prvom redu, rekao bih, mediji. Recimo, na Hrvatskoj televiziji postoje popis, mislim, od 60 ljudi kojima je bio fizički zabranjen ulaz. Dakle, kako su očistili televiziju? Vi ste došli na posao i čuvar vam je rekao, vi danas ne možete doći. Naravno da je to završilo na 100 sudskih procesa koji su dobiveni, ali to nije bilo važno. Televizija je očišćena tako. Slobodna Dalmacija, gdje sam tad pisao i dobio otkaz, imala je 100.000 primjeraka prodanih. To je apsolutni rekord za te razmjere u samostalnoj Hrvatskoj državi. Svi kolumnisti su maknuti preko noći i svi smo na kraju dobili otkaze. U Vjesniku Aleksa Trnjaković je pogođena radnom knjižicom u glavu, na taj način je dobila otkaz. U isto vrijeme kopa se po vlasništvu Večernjeg lista, kojeg će kasnije SDP-ove strukture prvi put prodati. Dakle, temeljiti udar na apsolutno kompletnu medijsku scenu. Pa iz teorije znanosti, dakle, nije nikakva tajna da se mediji u mirnodopskom vremenu smatraju glavnim sredstvom, ili bolje reći oružjem, da bude jasnije, političke i bilo kakve druge, bilo kakve gospodarske i svake moći. Nezamislivo je da vi možete uspjeti, evo možda opet gospodarski najlakše, dakle, ukoliko ne ulažete u medije, odnosno u promociju, dakle, u to informacijsko ratovanje, obavještavanje itd. Danas je čak u suvremenim ratovima oružanim jasno da su informacije toliko jake da je kontrola informacija i komunikacije je zapravo ključna u ratu. Tako da u svim suvremenim ratovima, prvo kad se ide, to je za Blitzkrieg isto tako važno, a pogotovo u današnjim okolnostima, prvo udarate, bilo da je državni udar, da se nešto unutra događa, pa koristite prvo i silu i oružje, ali kad se radi nakon ratu, dakle, prvo je uništiti sustav komunikacijskih veza i zapravo prosila dezinformacije i sve ostalo. Tako da, isto tako, dubinska promjena se, nažalost, ni u medijima nije dogodila. I kogod je bio evidentiran u tih 10 godina da je zaista prihvaća i demokraciju i samostalnu hrvatsku državu, bio je nevito na ključnim mjestima, a ostalo je onda još dodatno čišćeno, a ovi ostali su pacificirani raznim vrstama egzistencijalne i druge ucjene. S vremena je stvar išla samo sve gore i gore. I vi i ja znamo puno ljudi na HRT-u i mislim da nikada u Jugoslaviji nije vladao takav strah, egzistencijalni strah kao što vlada danas. Tako da je taj teror koji se događa u medijama dosegao takve razmjere, a ne govorimo o korupciji koja se događa, o tome je bilo više riječi u vašoj emisiji, tako da je potpuno razumljivo da su u tom državnom udaru, dakle, išli upravo na taj način prema jednoj od najzaštićenijih društvenih grupa kad se radi o demokratskom svijetu. Znamo koliko su novinari zaštićeni, znamo i za amandmane u Americi, dakle, gdje je sloboda javnog govora, kao i udruživanja, iznošenja misli, jedna od ključnih stvari da bi uopće neka zajednica postojala. A u znak zahvalnosti za odrađeni posao, mislim da je 7 ili 8 novinara poslano kao veleposlanici nakon što su ove preko noći izbacili van bez iskustva, znanja, ako hoćete, bez ičega. Ne? Da, to je, pala je dakle, sve je pripremljeno, rekli smo od koje strukture vrlo moćne koja zna od Srbije i ostaloga okruženja do svjetskih silnica koje su u tome sudjelovali i to je vrlo, vrlo precizno pripremljeno. Nažalost, naš sigurnosni sustav koji je tada bio takav kakav je, pa je i ovo što smo rekli u Haag poslao određene, dakle, količinu koja je trebala, nije bio spreman ili, dakle, nije bio sposoban, najmo to tako reći, tome se suprotstaviti. Da. Obzirom da je segmentirano kompletno društvo doživjelo svaka na svoj način
temeljitu promjenu koju ovdje zovemo državnim udarom, jer je iznenadna preko noći i 100%-na promjena dotadašnje politike, u gospodarstvu se dogodila ista stvar, što je zapravo nevjerojatno za tržišnu privredu. U gospodarstvu je na poticaj Stjepana Mesića došlo do ali ne samo njega, došlo do organiziranja takozvani karavana gospodarstva, pazite tu maštovitost, u kojima su deseci i deseci hrvatskih firmi sudjelovali, nakon čega je uslijedilo formiranje zajedničkih hrvatsko-srpskih firmi koje će krenuti, tako se govorilo, na inozemno neosvojiva gospodarska tržišta. Dokud je otišlo to ludilo, svjedoči izjava predsjednika Zagrebačke burze, mislim iz 2006. godine, koji je rekao da će, citiram, tržišta Hrvatske, Srbije, BiH, Crne Gore i Makedonije vremenom postati jedno tržište, pa zbog toga Zagrebačka burza kupuje novi software kao temelj nastupa u regiji, jer je regionalna integracija naša budućnost. Dakle, ludilo je bilo potpuno. Je, zapravo, to ste krivo naveli, nije nekoliko desetaka, ja se toga jasno sjećam i bio sam šokiran, bez obzira što sam znao što se događa. Komora dakle, je to jedno, organizirao? Da, naravno, dakle, sustav je to organizirao. Naravno, možda treba opet naglasiti, Mesić, Račan i tako dalje, ovo što je bilo vidljive figure, one su zapravo bili samo izvršitelji, a planeri su dakle, vrlo široko rasposlanjeni, zbrinuti i nikad ne nagrabu se ni politički ni drugačije, nego dakle, sudjelo u tim smjenama. Dakle, sudjelo nekoliko desetaka, 500, baš je to medij objavio, 500 hrvatskih gospodarstvenika je otišlo u Srbiju u suradnju. potvrditi sve, da ne govorim što se događalo sa policijom i tako dalje. Dakle, ta integracija se je proces koji se događa do današnjega dana i praktično još fali, nedostaje samo politička odluka da postoji Euroslavija, Zapadni Balkan region, odnosno Treća Jugoslavija. Sve pretpostavke su tu. I kad uđemo u bilo koje područje društvenoga, državnoga, civilnoga, kako hoćete, javnoga života, nikada nismo bili toliko dubinski integrirani sa Srbijom prvenstveno, sa srpskim svetom, odnosno sa Jugoslavijom, kao što smo to danas. Pa evo, uključujući gospodarstvo gdje se to može najegzaktnije gledati, ali nedavno sam sreo svog dragog prijatelja, vrhunskog stručnjaka, sjećamo ga se valjda svi, psihijatra znači, koji poznaje veoma dobro što se događa u nutrini čovjeka psihološki, pa je on rekao, gledajte, svi vi pričate o pretvorbi, dakle pljački koja se dogodila, jel, i to je jedna od ključnih stvari koja se uopće događala, opet po naravnom kriteriju ove podobnosti ili hrvatske nepodobnosti, pa kaže, ali i napisao on jedan esej o tome, dakle, kaže, dogodila se puno veća i dramatičnija pretvorba na ovoj psihološkoj razini, gdje je najedanput u masovnom obliku, ali pojedinačnom odlukom, dogodilo se takozvano pokrštavanje, kaže on meni, tako da su obzirom na nove okolnosti, da je golema količina starih kadrova na jedan put koji su bili antiteisti pretežito, dakle protivnici vjere, ne samo ateisti, nevjernici, nego protivnici vjere, na jedan put su postali veliki vjernici, pa se sjećamo tih simboličkih slika Josipa Manolića u prvim redovima na misama i slično. I to traje do današnjeg dana, uključujući gospodina Plenkovića. Jel? Dakle, možete ga vidjeti kako on uredno prima hostiju, jel? Kako je u prvim redovima tamo gdje treba i kada treba biti. Dakle, on je već sada novogeneracijski rezultat te goleme pretvore takozvanog pokrštavanja koje se dogodilo, isto tako pohrvačivanja. I to je jedan problem koji će zapravo, koji je ona dubinska, duhovna, rekao bih, vrijednosna podloga zbunjivanja ovog svega što se događa, jer praktično svi se lupaju ta svoja plava hrvatska prsa. Da. Posebna karavana, ako se sjećate ovoga, tih godina, organizirana je i prema Rusiji. I u Rusiju je išla jedna karavana. Tu se isto htio napraviti jedan odmak ovoga od zapada i zapravo povratak majčici Rusije. A regionalna suradnja postaje što je prvo... Da ipak naglasimo i tu činjenicu da zapravo i Njemačka kao ključna država, barem donedavno je bila uopće europskih integracija, pogotovo nakon hladnog rata i ujedinjavanja Njemačke, ona je apsolutni, ne apsolutni, ali glavni čimbenik ili gospodar svega što se događalo i to pokazuju opet gospodarske statistike da je ona u gospodarskom smislu jedina profitirala u svim ovim donedavnim, zapravo do prije par godina i Ukrajine i rata koji se tamo događa, dakle, bila glavni dobitnik, dakle, i u tom materijalnom smislu i to je zaista egzaktno i mjerljivo. Međutim,
Valja znati da je cijela zapadna Europa, pogotovo Njemačka, stotinja godina od 1917. kad su oni zapravo operativno i proveli oktobarsku revoluciju, od tada Njemačka, a i cijela zapadna Europa, pa tako i sve ostale države, uključujući i Hrvatsku, su bile dramatično ovisne o jeftinim energentima i sirovinama koji su bile u Rusiji. Tako da taj odlazak tamo ima i tu ne samo regionalno ili iz današnje perspektive gledano, nego ima dakle i nekakvu tradicijsku i rekli bismo tržišnu opravdanu u to vrijeme, dakle ne samo Hrvatska nego i Njemačka kao lokomotiva kako međutim, govore Europske unije. Da. Međutim, regionalna suradnja postaje preduvjet za dobivanje sredstava iz predpristupnih fondova Europske unije. Sad vas već tu Europa gura, a ako ne surađujete regionalno nema novaca, a domaćih novaca nema. To smo isto zaboravili, dakle već u drugoj polovici 90-ih možemo pratiti dakle, sve te inicijative, ne samo kad se radi o gospodarstvu, nego organizacijske. Pa je tako, ali mislim da nećemo stići ne samo kad se radi dakle, o politici koja je ključna što smo rekli, nego čak kad se radi o udžbenicima. Kad se radi o, dakle, tada se stvara, 96. na 7. stvara se taj centar za demokraciju i pomirenje koji je dio upravo dakle, te cijele inicijative da se u jugoistočnoj Europi, a prvenstveno se mislilo naravno na prostor bivše Jugoslavije, da dođe do demokracije i pomirenja u smislu dakle, zaborava, promjene narativa. Tada je to počelo na veoma sustavan način, pa su čak izdavani neki udžbenici koji naravno nisu prošli u Grčkoj, Cipru, ne znam i cijeloj jugoistočnoj Europi, ali su silno organizacijski ojačali dakle, od civilnog društva, udruga, nastavnika i svega ostaloga. Dakle, u projektima, radionicama, toga se, dakle, lavina toga se sručila. Dokumenta dolazi u prvi plan, ne? Da, onda kasnije dolazi tek dokumenta kao opet ova jedno vrlo važno sredstvo hibridnog ratovanja u suprotstavljanju tome sam bio jedan od aktera, tako da jako puno sam pisao kad se to sve skupa događalo i znam o tome, ali to je posebna priča. Ali ta, dakle, cijela inicijativa Europske unije, ona je, dakle, taj takozvani osnovani centar u Solunu, koji je, i danas se on može, kogod hoće, može pretraživati, dakle, sve što je on radio, dakle, na njihovim stranicama na internetu. Da. Što se događa s kulturom? U kulturi dolazi do potpunog proklamiranog odmaka u prvom redu tradicionalnih kulturnih vrijednosti, a perjanice Feral Tribina postaju okosnice faka, zapravo alternativne, faktički neojugoslavenske opcije koju ćemo u prvom redu vidjeti ovoga u književnosti. A kad govorimo o književnosti, novi plan je napravljen za društvo književnika. Obzirom da se postavilo, da se DKH postavio kao neosvojiva tvrđava, onda je država dala novce za novu udrugu društva pisaca sa novim državnim apanažama, sa prostorom, sa medijskim prostorom. Dakle, borba protiv DKH obavljena je na jedan drugi način. Nema segmenta koji nije obuhvaćen. Zatim se ušlo u kazalište. U kazalištima je aktualni ministar znao dolaziti jer su počele prve pobune zašto moramo igrati u regiji. Morate igrati u Crnoj Gori, morate igrati u Srbiji. To je bio baš nalog, baš zapovjed. Čak i na one koji su se bunili. Ja sam tad radio neke emisije, sjećam se kod danas ovoga, tih rasprava i tih izjava i tih protagonista. Dakle, nema segmenta, počinju prvi razgovori oko prve filmske suradnje. Dakle, Hrvatska se u svakom segmentu svog društva vraća natrag na Balkan, odnosno vraća u neojugoslavenski okvir. Da, to je operativni proces. Međutim, jugoslavenski komunisti su veoma dobro znali ono što je svjetska komunistička pamet davno utvrdila, da svodi se na parolu ideje vladaju svijetom. Tako da je idejni grijeh, to znači u kulturi, znanosti, komunikaciji, informacijama, kazneno bilo teže kažnjavano ukoliko ste u tom smislu, dakle, identitetskom, znači komunikacijskom, a to je jedan proces gdje se to sporo gradi, ako ste pogriješili. Žešće su bile kazne nego kad ste radili nekakva krvna kaznena djela ili ova gospodarska pljačku za taj idejni grijeh. Tako da je i Jugoslaviji već bio golemi strah samih članova i utjecajnih ljudi, čak na moćnim političkim položajima, kad su išli na neke konferencije javno govoriti, a pogotovo ako su bili nepismeni poput onog famoznog Mike Špika, onda su redovito u Agitprop, ili koji se kasnije nazvao Ured za informiranje i slično, nosili svoj govor da nisu možda fulali jednu riječ, jer bi to ih koštalo karijere.
Po toj osnovi se može reći da zapravo u razdoblju prvih 10 godina hrvatske samostalnosti u tome području, a tu su uvijek bili najvjerniji kadrovi, najodaniji izgrađeni, dakle vjernici, fanatici jugoslavenstva i komunizma, koji su osim toga i svoj status materijalni na temelju toga, tome zahvaljivali. Dakle, kad govorimo o demokraciji i hrvatstvu nakon 90. godine, onda je najmanje, čak ni vjetrić, ja to često volim reći, demokracije i hrvatstva, ali najmanji vjetrić je zapuhao upravo u prostoru kulture, znanosti i obrazovanja. I to je naravno najviše došlo do izražaja i danas je to potpuno jasno kad uzmete bilo koju knjigu, bilo koji udžbenik ili kulturološke produkte. Dakle, oni su toliko vezani za zapravo srpski svet, najbolje je reći, puno više nego su ikada bili vezani u jugoslavensko vrijeme za tu jugoslavensku komunističku priču. Sjetimo se tamo sredine 50. Novosadskog sporazuma gdje je bilo smrtno opasno braniti samostalnost hrvatskog jezika. Sjetimo se nasilja koje se događalo na 17 ravnatelja tadašnjih kulturnih, jezičnih i ostalih institucija koje su potpisali jednu benignu deklaraciju, eto da je hrvatski jezik, iz današnje perspektive benignu, naravno, da je hrvatski jezik eto samostalni jezik i da ima svoj nekakav jezični identitet. Još jedna koje bi... Tako da uopće ne začuđuje ovo što ste sada rekli, dakle tu bi se moglo dokle to, ali to je sad otišlo u jednu potpunu perverziju, dakle taj potpuno ovisno zapravo o interesima srpskog sveta. Tako da i programi i ostalo, ako želite, a svatko ima ambicije, pogotovo kultura je vrlo tanana, jel, i poznato je da su od pamtivijeka svi vladari u svome dvoru držali senzibilitete ljudske koje je uvijek lako iz niza razloga izmanipulirati ili staviti u funkciju. Jel? Tako da ovo što govorite zapravo je na neki način, kad gledamo i širi kontekst, veoma razumljivo. Da. Potom dolazi ne samo do intenzivne suradnje s Beogradom, nego da bi se ona cementirala i dugoročno trasirala, Zagrebačka akademija dramskih umjetnosti, baš Zagrebačka, interesantno, inicira formiranje regionalne zajednice glumačkih akademija. Nakon čega studenti glume u 5 godina studiranja, isključivo putuju, surađuju, glume i druže se sa glumcima s područja bivše Jugoslavije. Isključivo. Time se faktički stvara neka vrst kulturnih janičara jugoslavenstva, jer vi nemate opće širu sliku. Dakle, vi kazališne predstave u tih 5 godina gledate i surađujete i igrate u Beogradu, Sarajevu, Podgorici i Skoplju i nigdje drugdje. Dakle, vi ste stvarno kao konji oni. Dakle, vi ne idete u Italiju, ne gledate poljske predstave, austrijske, isključivo samo i to. Nakon toga dolazi do tijesne suradnje u kazalištu, u filmu, u zajedničkim produkcijama, u televizijskim produkcijama i zapravo se do kraja vraćamo natrag. Evo, to je isto obrazac kojeg se i vi i ja i još mnogi živući sjećamo. To se nekada zbirno, to bratimljenje koje je tada bilo naravno vrhunski institucionalizirano, zvalo se karavanama prijateljstva. Tako da su i sve razine sustava obrazovanja od vrtićke dobi do najviše akademske razine u kulturi, da ne govorim svi sektori, dakle kulturološki i cijela paradigma je bila jugokomunistički postavljena. Tako da se taj danas obrazac, ali nije toliko jako promoviran, ali postaje sve vidljiviji, jer zapravo ne možete ništa napraviti u tome području, ne možete, a naravno da kulturološka ili znanstvena produkcija zahtjeva financije, ako ništa, čovjek mora jesti i piti i mora imati negdje gdje spavati. Pa ste čak u Jugoslaviji, dakle, mogli dobiti nekakve projektne novce, dakle, za nekakav hrvatski projekt. Danas sve što, dakle, izgleda kao slovo H, rekao bih, više je kompromitirano nego slovo U. Da. Idemo na kratki blok reklama i evo nas u finiš emisije. U prodaji je najnovija knjiga Tihomira Dujmovića Hrvatske povijesne istine nastala po emisijama emitiranim na Z1 televiziji. Nepoznati detalji o rimskim sporazumima, istina o Vladi Ranogajcu koji je 45. osobno potpisao 748 smrtnih presuda da bi i danas jedna zagrebačka ulica nosila njegovo ime. Zatim nikad objavljene tajne o puču Vokić-Lorković, analiza laži o sudbini kozaračke djece kao i broju žrtava Jasenovca. Istina o 8. svibnja, kada je ubijeno 11.000 Zagrebčana, 26.000 ih je uhićeno. Detaljan prikaz srpskog genocida nad Hrvatima, te britanske prevare na Blajburgu. Kao i otkriće FBI-a da je Beograd u Ameriku slao lažnog Nikolu Teslu da daje medijima izjave u korist četničkog pokreta. Samo su neke od tema ove knjige.
Sadržaj kakav u Hrvatskoj do sada nikad nije objavljen. Knjigu možete naručiti na broj 099-3996-011, a cijena je 25 eura s plaćenom poštarinom. Električne grijalice Centra od prirodnog kamena i mramora. Štede više od 50% energije na grijanju i vašem budžetu. Uz brzu instalaciju, nema troškova održavanja ni isušivanja zraka. Modernog dizajna uklapaju se u svaki prostor. Iskoristite posebnu ponudu. Cesarec Tehnopromet, kvaliteta na temelju 30-godišnjeg iskustva. Za više informacija nazovite 091-232-4949. Evo nas natrag. I za kraj, na udaru su se našli hrvatski šport i hrvatska glazba. Primjerice, vrlo brzo će se uspostaviti iza 3. siječnja 2000. da u Hrvatskoj u svim momčadskim sportovima hrvatski klubovi igraju isključivo u regionalnim, dakle, bivšim jugoslavenskim ligama koji su sastavljeni od klubova sa prostora bivše Jugoslavije. Tako, recimo, vaterpolisti Rijeke igraju u istoj ligi sa vaterpolistima iz Čačka. Kad su Rijeka i Čačak bili regija, samo u Jugoslaviji. U glazbi se formira regionalni festival komunikacijske industrije kojem se samo tepa Weekend Media Festival u Rovinju. Tamo se de facto određuju i televizijske serije, ili pjevači koji će se gurati, i Lepe Brene, i Zdravko Čolići, i tako dalje. Uvijek oni koji afirmiraju zapravo Jugoslaviju. Da, dobro da ste te dvije teme spomenuli, jer šport je jedna od najutjecajnijih u svakom pogledu identitetski, obrazovno, komunikacijski stvari u svijetu, pa tako i na prostoru Hrvatske. I isto tako ova masovna kultura. I možda tu je najvažnije spomenuti dva simbola toga, dakle, nogometnu reprezentaciju, šta je ona sve doživljavala. Jedino nogomet nije ostao. Dakle, jedini je nogomet ostao izvan Jugoslavenski. Ali juniori nisu, juniori su već u Jugoslaviji. Opet valja se podsjetiti pred odlazak u Rusiju, dakle, otvara se proces protiv dva ključna igrača, Modrića i Lovrena. Sad se ponovno to vrti. Sjetimo se, nakon dva poraza u ovim kvalifikacijama, samo što nije bio razapet ovaj izbornik Dalić. Dakle, vidjeli smo te objede, pogotovo na društvenim mrežama. A kad se radi o masovnoj kulturi, dakle, estradi, onda je tu slučaj Thompson, mislim, ključna slika. Koliki teror institucionalizacija protuhrvatskog djelovanja u tome se području događa. Da, i ona slika da Lepa Brena može u Puli, a Thompson ne može sve govoriti. A evo, sad imamo rezultate zapravo da cjelokupna hrvatska glazba je potpuno potopljena pred ovim šundom koji je došao. Dobro, zapravo, skisirali smo jednu sliku koja je bjeziva, koja je ružna, koja je katastrofalna, koja je loša. Ima li uopće izlaza? Ne, izlaz je lakši nego ikada. Jer, evo, ide... Bez cinizma, molim. Ne, sve ovo, barem je moj motiv takav, znamo se dovoljno dugo, pa i vaš, da izdržavamo na svemu ovome. Bilo bi puno lakše. Mogli, i sada se možemo prodati, ako bismo htjeli reći. Međutim, dakle, sve ovo što govorimo na neki način liječnički rečeno je dijagnoza. Dakle, kad dođete liječniku, nema teorije, ga pitate, dajte mi nešto. Dakle, on prvo mora postaviti dijagnozu, jel? I dijagnostika je najvažnija, kako kažu medicinari, a onda iza toga se primjenjuju određene mjere, dakle, daju lijekovi, ne znam, vrše nekakvi zahvati, tretman i tako dalje. Jel? Tako i ovo sve što govorimo, dakle, je da uočimo i znamo problem, jer u ovom hibridnom ratu najvažnija je, dakle, odvući pozornost, dakle, ono što je nevažno proglasiti za važno i obrnuto, dakle, onemogućiti, razviti malodušje, beznađe, bespomoćnost, dakle, sve su to dijelovi hibridnog rata. Međutim, sve u rukama hrvatskih građana, jer većina, dakle, velika većina hrvatskih građana je oštećena, dakle, sa svim ovim u svakom smislu, egzistencijalnom, duhovnom, identitetskom, psihološkom, budućem i slično. Prema tome, nikad nije lakše spasiti Hrvatsku nego u narednom izbornom ciklusu. Tako je. Nikad, dakle, nismo bili... Jednostavno, svatko treba shvatiti da njegov glas je nešto najvrijednije za njega osobno, za njegovu obitelj, za njegovu zavičajnu zajednicu, lokalnu zajednicu i za hrvatsku naciju i hrvatsku državu. I glas na nekoj najmanjoj općini, najbeznačajnijoj, ne smije se dati za neku najnižu funkciju nekome ko po svom dosadašnjem životu nije dokazao, ne po verbalnoj priči, bit će sada velika manipulacija. Da ga ovo muči i smeta. Da. Dakle, svatko u ovih zadnjih 10 godina može vidjeti tko je tko u tome smislu što je radio, ne što je govorio. Da.
Profesor Jurčević, hvala lijepo na analizi. Da, poštovani gledatelji, slažem se sa profesorom povjesničarom Jurčevićem. Izlaz su izbori, ovo je super izborna godina. Kako bi rekao naš narod, pamet u glavu kad uzmete kemijsku i krenete one legendarne nedelje zaokružiti. Hoćete zaokružiti ovo ili ćete zaokružiti prototip, odnosno negaciju ovoga o čemu danas govorimo, zavisi samo o vama. Mi se vidimo idući tjedan, do onda moje poštovanje.